Gradient. За поле У. У точки С. Da li je to teško? Što nam treba? Treba nam, znači, pitanje da se radi. Tako, skalarno polje U. Skalarno polje je produkt vektora na blizu skalarnog polja U, a znamo da je to vektorsko polje. Kojim su komponente parcijalnom tekstu, parcijalnom policijalnom i parcijalnom pozornom. I sad moramo malo parcijalno izolirati. Da su y i z konstante, znači idemo 4 puta, e na 2x minus y plus z, i sad još moramo derivirati ovaj eksponent, ali samo 3 puta 4 puta 2. Neću misliti, imam previše 2y je 4 puta e na 2x minus y plus z, ali ovaj puta puta minus y, i zadnje je parcijalno u c je jednako 4e na 2x minus y plus z puta 1 pa ne mogu upisati. Što tu uopće može biti teško, pa ćemo jedno malo više možda derivirati nego što je ovdje. Dakle, čemu to vektorsko polje koje je gradimo od ovog našeg stalnog polja ima tri komponente kojih je prva 8 puta e na 2x minus y plus z, druga je minus 4e na 2x minus y plus z, a zadnja je 4e na 2x minus y plus z. Možemo čak biti, pa reći da je to isto što i, ako izlučite van 4e na 2x minus y plus z, što je legalno tako pisati, da taj skalarni dio množi vektor koji ima sasvim obične konstantne koordinate, to su 2, minus 1 i 1. Znači naše rezultirajuće vektorsko polje ima ove tri koordinate, jednako tako možete pisati i ovdje. Da, imamo skalarni jedan dio koji množi redom sve tri koordinate i ovdje je jako smjesto ispalo baš ovaj vektorski dio i ispalo konstantne. 2 minus 1 je neovisno u svijetu i z. I što sad? Teško je onda. Sve što treba napraviti je izračunati gradijent u točki 1, 1, minus 1. Što ćemo napraviti? Pa uvrstiti umjesto x, y i z redom prebrojiti, znači 4 puta e na 2 minus 1 i onda minus 1. Puta 2 minus 1, 1. Do minus 2 je 0, e na 0 je 1. Znači ovo je 1 i ostane nam 4 puta ovo ili ajmo vratiti ili ovako. Ili ajmo vratiti do 0 pa imamo 8 minus 4 i 4. Ovaj vektor sa točno tim koordinatama je vektor gradijenta baš u točki 3, 1, 1, 1. Ako se nalazimo u točki kojoj koordinati ima 1, 1, minus 1. Dakle, idemo ovako i onda ovdje je minus 1. Ovo je moja točka 5, 1, 1, minus 1. A kakav je gradijent u toj točki?
u smjeru x ima 8, a sad to imamo jedno zapisalo i je načelo 1, a onda ima minus 4 i 4. Znači on bi gledao nekako tu prema napred, ovako 8, a onda bi bio minus 4, i onda bi se još mogli podignuti gore za 4. Znači, ajmo reći da je ovo, i onda još ovdje podignuti za 4 ovako. Znači, ovakav vektor, raslatiran crtom od ovuda, i sad je to gradijent od u točki P. Znači, osnovno ovo mi smijeli minus 4 tamo, znači bio ovakav, i onda sam ga podignula za 4 gore, dobro smo ovako nešto. Kažem mi da je crtak iz ishodišta, ali da samo transportiram tako da naglasim da je to gradijent u toj točki. Dobro. Ovaj vektor pokazuje smjer u kojemu, ako sam maknuta iz točke T, 1, 1, minus 1, i da je stavljeno polje u bilo polje tlak. Ako krenete u smjeru gradijenta, to će biti smjer porasta tlaka, najveća porasta tlaka. Svi drugi smjerovi nije promjena te funkcije toliko izražena. I to je onaj smjer u kojemu se skalarno polje najjače mijenja. To prema najvišim vrijednostima. Bilo kojim drugom, ako u točke T izlazite van u bilo kojem drugom smjeru, bilo koju drugu točku se sredite koja nije prema ovome pravcu, promjena će tlaka biti manja. Najizraženija promjena je u tom smislu porasta na ovu stranu, a na suprotnu stranu vam bude onda pad. To je se rešenje. Možete više nam da gradnje? Da. Prvo sam da crtala, ovo reći ovako, znači ja sam imala sigurno problem što je bio 1 i malo prevelika. Ako 1 manje, onda je 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Onda sam išla minus 4, ovo je 2, 3, minus 4, ovo je bilo 8. I prvo sam rekla, ovo je taj dio samo od 8 do minus 4. Onda sam imala rekla po ovom i prebrojila 2, 3, 4. I sad je od ovuda, od ishodišta do ovuda, vektor 8, minus 4, 4. A onda ga moramo naravno translatirati tako da krene iz ove točke, da bismo naglasili da to radi iz te točke. Znači, sad ste na toj točki, a ako želite ići u smjeru porasta tlaka, morate ići prema ovom smjeru. Ako želite, ako je to temperatura i želite se smanjiti, ako je temperatura, prema temperatura s tim da ste točku isto nazvali te i želite i vruće vam je, kao ćete bježiti? Suprotno smjeru, na ovom stranu. A da ste čestica i da je ovdje gore viši tlak, isto biste bježali. Suprotno smjeru bi ti išli pokušali pobjeći tamo gdje je tlak manji. Dobro. Tako da je pisao, značajno te cijele priče. Dobro.